Četvrtu godinu zaredom Varaždinska županija dodjeljuje novac građanima za financiranje projekata obnovljivih izvora energije u kućanstvima. Ove godine tu je mogućnost iskoristilo 133 korisnika. 2022. kad smo s tim započeli, tada je bilo u proračunu osigurano 35.000 eura i sklopili smo ugovore sa 73 korisnika. Danas je u proračunu osigurano 200.000 eura i sklopit ćemo 133 ugovora. Odnosno iz godine u godinu mi smo ta sredstva povećavali. Ili ako pogledamo jedno mandatno razdoblje, u ovom mandatnom razdoblju je izdvojeno oko 450.000 eura za te namjene i ukupno 583 korisnik se javio na taj naš javni poziv. Sudeći po odazivu na natječaj, zanimanje građana za obnovljive izvore energije je veliko. O interesu najbolje govori podatak da taj poziv nikad nije bio duže u opticaju od 5 dana. Znači kad se raspiše, u prvih par dana se javi dovoljno korisnika da se ta sredstva potroše. Javni poziv objavljen je krajem siječnja i već su u prvih 7 dana iskorištena sva sredstva. Minimalno je bilo moguće dobiti 200, a maksimalno 2700 eura. Sredstva su mogla biti iskorištena, odnosno ostvariti se kroz 3 mjere. Prva mjera je za dokumentaciju za ugradnju obnovljivih izvora energije, znači energetske certifikate. Druga mjera je bila za izradu glavnog projekta za sustave obnovljivih izvora energije i treća mjera za samu ugradnju sustava obnovljivih izvora energije kao što su dizalice topline, razni kotlovi na pelete, sunčane elektrane. Građani su prepoznali prednosti ove vrste ulaganja. Ja sam uložio u sunčanu elektranu i dakle ovi novci će mi sigurno dobro doći, smanjit će moju investiciju za pola, za 50%. To je odlična mjera županije, moram to reći, ti novci su naravno dobro došli, ali poticajni su. Dakle, puno ljudi se odlučuje za takve investicije upravo iz tog razloga jer lokalna samouprava, naša Varaždinska županija potiče takve investicije, takve projekte i ima te ekološke politike, to je dobro. Dakle, dobro je za nas pojedince, dobro je kao ulaganje, dobro je za ekologiju, dobro je za prirodu, dakle dobro je za sve. Ušteđeni novac uložit će se u proširenje kapaciteta sunčane elektrane. Za zagrijavanje prostora, za sve one potrebe za koje nam električna energija u kućanstvu treba, ali prvenstveno za grijanje, hlađenje prostora, za zagrijavanje vode i za sve ostalo. Za sad. Ja bih se ovom prilikom i zahvalio građanima što ulažu u energetsku učinkovitost i na taj način doprinose ovim zajedničkim ciljevima i županije i svih stanovnika, a to je smanjenje stakleničkih plinova. To je samo jedan od načina na koji Varaždinska županija doprinosi energetskoj učinkovitosti i zaštiti okoliša. Naglašavam da ćemo u narednim danima sklopiti ugovor sa državom za korištenje geotermalnog polja Lunjkovec-Kutnjak. Znači sve predfaze su odrađene i sada smo došli do faze projektiranja. Nastavljamo sa provođenjem programa Dizel, a to je da na sve naše ustanove, da na krovove tih zgrada naših ustanova postavimo solarne elektrane. Svi ti projekti imaju i cilj, osim te jedne energetske neovisnosti, i zaštitu okoliša.